Ove godine u Belom Manastiru je prvi puta uveden e-upis u vrtiće, a sljedeće godine najavljen je zahtjevan projekt digitalizacije gradske uprave. Građani će većinu zahtjeva moći podnijeti u digitalnom obliku elektronskim putem. Iskorak u modernizaciji i digitalizaciji grada napravljen je na sjednici gradskog vijeća. Danas ćemo simbolično podijeliti i računala koja su novo nabavljena putem natječaja fonda za digitalizaciju grada, tako da će vijećnici konačno raditi na urednim računalima. I danas ćemo staviti na prijedlog na glasovanje da se u budućnosti putem aplikacije koju smo također nabavili putem ovog natječaja glasuje elektronskim putem, pa evo hvatamo onu modernizaciju, digitalizaciju koju smo najavili u programu i mislim da će od sada vijećnici, evo ukoliko su čak i nisu fizički dostupni, eventualno uz digitalne potpise i u sve one mogućnosti koje budu imali čak i u radu odbora, sudjelovanja u odborima, imati mogućnost sve raditi u digitalnom obliku. Digitalizacijom se smanjila upotreba papira, čime je Beli Manastir dospio u društvo ekološki osviještenih lokalnih samouprava. To smo napravili prvog dana kada sam ja stupio u prvi mandat i mislim da je količina enormno ušteđena papira samim uvođenjem tableta. Bila je ideja da čak evo putem Google diska dijelimo datoteke, to je dobro funkcioniralo. Ovo je sada malo modernije, aplikativno i profesionalno rješenje. 80% financirano iz sredstava fonda, tako da nam je to budući razvoj grada. Nema papira, nema više potrebe za tiskanjem, trošenjem tonera i zagađivanjem okoliša. Pred belomanastirskim vijećnicima našla se isplata energetskog dodatka za umirovljenike. Jednokratni dodatak podijeljen je u dvije kategorije, 300 kuna za one s mirovinama do 2000 kuna te 200 kuna za umirovljenike s mirovinama od 2 do 3000 kuna. Za ovaj projekt osigurano je oko 340 tisuća kuna, a točan iznos znači se nakon dostave podataka iz Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Tako da ćemo evo grad putem proračunskih sredstava simbolično pomoći umirovljenicima. To naravno neće biti završetak, imamo isplatu božićnice koja će im također ići redovito kao i svake godine. Ono što je novina, svi umirovljenici imaju sada isplate na svoje račune, tako da ne moraju nešto posebno dolaziti. Samo ovim putem pozivam nove umirovljenike koji u međuvremenu nisu evidentirani još da to prijave u gradsku upravu i provjere. Tako da mislim da će ovo biti jedna mala, evo, simbolična, ali pomoć. Svaka kuna je bitna u ovakvim vremenima, a režije su sve veće. Osim za umirovljenike, gradski vijećnici su ruku podigli za program poticanja poduzetništva. Ono što se mi referiramo ove godine, jedna nova mjera, to je potpora onima koji zaposle novu osobu. To će biti na razini da ukoliko nam dokažu da su novu osobu zaposlili i zadržali, dobijat će određeni iznos od 1500 kuna. Ta mjera je zajedno sa ostale tri koje su poticanje poduzetništva na način za kupnju opreme, strojeva ili njihovih tehnologije za širenje proizvodnje i imaju mjeru i dalje za promidžbu, za sajmove, za nekakve elektroničke medije koje im je potrebno i ISO standardi i ono sve kao i svake godine. Gradonačelnik Rob je najavio i daljnje ulaganje u poduzetničku zonu te indirektna sufinanciranja projekata poduzetnika, a sve bi u konačnici trebalo dovesti do poboljšanja gospodarske slike u Belom Manastiru.